Dan svima, hvala što ste došli na još jednu preskonferenciju, ovu drugu u svega 3-4 dana. Današnja tema je vrtić i podnesen zahtjev od strane ravnateljice Marine Šprajc za sporazum i raskid ugovora. O tome će između ostaloga biti riječi na današnjoj sjednici Upravnog vijeća vrtića. Moj naputak prema Upravnom vijeću ostaje dalje na istom kolosijeku kao i do sada. To znači da ulaganje u predškolski odgoj kao možda najvažnijeg dijela cjelokupnog obrazovnog procesa i dalje ostaje u fokusu ove gradske uprave. Od kad smo preuzeli kormilo grada, struku stavljamo na prvo mjesto, tako će biti i sada. Ja sam mišljenja da isključivo stručni kadrovi mogu kvalitetno obnašati vodeće pozicije i u gradu i dužnosti u gradskim poduzećima, ustanovama i tako dalje. Moj naputak prema predsjednici Upravnog vijeća ide u smjeru da se da zadatak predstavnicima odgajateljica u Upravnom vijeću da u roku od 15 dana između sebe odaberu 3 kandidata, kandidatkinje, završioca dužnosti ravnatelja, kako bi Upravno vijeće zaista mogli izabrati kvalitetnog i stručnog kandidata, odnosno kandidatkinje. Marini sam ponudio da i dalje djelomično ostane uz nas, naravno u skladu sa svojim vremenskim mogućnostima, obzirom na okolnosti o kojima ćemo vam nešto kasnije reći, u svojstvu, naravno, moje savjetnice, kako bi započete projekte doveli do kraja. Tu prvenstveno mislim na projekte senzorne sobe koja je pri samom kraju. Tu mislim na projekt vjerskog vrtića koji smo započeli, koji također treba u nekakvom skorom roku dovesti do kraja. Te još neki manji projekti koji bi trebali, i ja vjerujem da hoće, dovesti do veće kvalitete programa predškolskog odgoja u Makarskoj. Prije nego je ošla našu prije samo kraju, prije nego što dam riječ Marini, mogu samo još jednom ponoviti ono što sam i rekao na otvorenju vrtića Maslina. Marina, hvala vam. Hvala vam zbog vaše stručnosti, nevjerojatnog znanja, nepreskušne energije, velike ljubavi. One ljubavi prema svoj djeci koju imate. Ja osjećam zaista duboku naklonost i zahvalnost što ste tu sa nama, što ste u godinu dana svoga života odvojili, došli tu i zaista si ostavila neizbrisni trag u našem malom mjestu. Eto, sad to je riječ na ime. Hvala. Dobar vam dan. Isprike na emocijama, nije lako. Kao što sam došla uistinu otvorena srca, tako i otvorena srce i odlazim. Situacija birati između poslovnog i privatnog nekad nas stvarno stavi na neki kolosek gdje onda, eto, ja biram privatno u ovom trenutku. S tim da mi je velika želja, ne odlazimo iz grada, mi smo dalje u Makarskoj i dalje je to prekrasan grad podno Biokova uz more. Grad koji pruža beskrajno puno mogućnosti za familije, ali ono što je činjenica da ja ne mogu se više dati onoliko koliko smatram da bi se trebalo dati i voljela bi tu sada kad sam, čini mi se, su se posložile stvari najbolje moguće u ovom trenutku. Nema neriješenih stvari u vrtiću, otvoreni vrtić, pisana su sva djeca koja su imala uvjete, iskomunicirano je sve sa svima. Projekti koji su ostali, ja bih vrlo rado nastavila surađivati na bilo koji mogući način. Ovdje sam i dalje za sve što je moguće, u mojoj moći da bilo kako da na kvaliteti i dalje cijelom vrtiću i zajednici u kojoj sam. U vrtiću sam prošla svašta, vi znate, prolazili ste sa mnom taj put.
dobila sam iskustvo i to mi je uvijek ocijenilo. Značaja, ne bi to mijenjala, ali ono što mogu je iskustva samo predati dalje onome ko će nastaviti rad u ustanovi. Nadam se najiskrenije da se moj odlazak neće smatrati kao negativnim ili nekom slabosti, već naproti hrabrim potezom, jer biram mjesto gdje sam nezamjenjiva i zahvaljujem kako ovom upravnom vijeću, tako i onom koje je bilo prije, koji mi je dao šansu sjesti na ovo mjesto. I želim naglasiti stvarno da je trenutak za iskoristiti suradnju koju daje osnivaču i daju članu upravnog vijeća i samo krenuti naprijed što bolje. Hvala vam iskreno, hvala na priliku.